Fra Bonaventura rado se sjeća svojih sušačkih godina. O njima piše: Bio sam ministrant kod časnih sestara Svetoga križa na Sušaku. Bilo je to od 1933. do 1935. godine. Pohađao sam građansku školu prvi i drugi razred. Nedjeljom bi dolazili franjevci s Trsata služiti svetu misu. Zanosni govornik, isposnik, otac Oton i smiren čovjek kontemplativac koji je ulijevao poštovanje otac Anaklet. Povremeno, valjda za kvatrenih ispovjedi, došao bi gvardijan otac Leonard, starac sjede, brade i živih očiju koji je imao oko da zamijeti svakoga, a bio je brza i otvorena pristupa ljudima pa i djeci. Tako je otpočelo moje upoznavanje franjevaca. O svom doživljaju Trsatskog svetišta piše: Po prvi puta bio sam na Trsatu, u svetištu Majke Božje Trsatske, još kao dječak, negdje 1931. godine. Povedoše nas naši mladi učitelji na izlet, što je za nas bilo pravo hodočašće. Moj najljepši dan na Marijinu Trsatu bijaše moja mlada misa 29. siječnja 1950. godine. I mnogo se toga u mome životu ovilo oko Majke milosti Gospe Trsatske. I danas volim hodočastiti Majci milosti glasovitim trsatskim stubama Petra Kružića, jednim od najljepših proštenjarskih uspona na svijetu. Vladimir Nazor uza stube. Kada će jednom da iz klješta jakih mog bola sve se suze oslobode i stuba ovih što do tebe vode po jedna kapne na basanak svaki? I kad ću moći da hitrim i lakih nogu ponesem uz to tijelo svoje i moj duh tebi? Sve u njemu što je teško je i plijen ala svakojakih. Daj da pod stubam tvoje kuće svete zaplačem jednom kao ludo dijete, jer tad će isto meni u polaku hodu što vodi gore u visinu bol jedna sahnut pri svakom koraku, cvijet jedan niknut na svakom skalinu. Mater Dei, Mater Dei.
dva razreda građanske škole na Sušaku Trsatski Franjevci fra Bonaventuru šalju u Franjevački kolegij u Varaždinu, gdje pohađa Franjevačku klasičnu gimnaziju. Nakon četvrtog razreda stupa u Franjevački red 14. kolovoza 1941. godine. Na krstu Roko, od sada je fra Bonaventura. Maturirao je u lipnju 1944. a u jesen iste godine upisuje se na Katolički bogoslovni fakultet u Zagrebu. Za svećenika je zaređen 15. siječnja 1950. Nakon vojske, u prosincu 52. postiže gradus licencijata iz teologije. Od jeseni 54. do lipnja 57. godine na poslijediplomskom je studiju u Rimu. Najprije na Antonijanumu, gdje je doktorirao iz teologije, a potom na Papinskom biblijskom institutu, gdje je postigao biblijski licencijat. Fra Bonaventura o tom životnom razdoblju zapisuje: bio sam učenikom mnogih, svoga Franju dugujem mnogim učiteljima, a posebno sestri Danili, sušačkoj sakristanki, koja je mislila da bi bilo dobro kad bi postao Franjevcem, i posebno čovjeku, Franjevcu, koji me neopozivo usmjerio u Franjevački red. Bio je to nezaboravni otac Leonardo Novaković, gvardija na Trsatu. Kao dječak od 11 godina zamolio sam ga da me primi u Franjevce. Moju je molbu uzeo ozbiljno. Zahvaljujem mu sve do u vječnost što je imao povjerenja u mene i još više u Božju milost. Eto, tomu čovjeku dugujem neizrecivu zahvalnost što sam postao Franjevcem. Mnogi su i prije njega, a osobito poslije, sudjelovali u mome zvanju. No bez njegove providonosne odluke sigurno nikada ne bih bio Franjevac. Stoga fra Bonaventura zanosno i sa zahvalnošću pjeva: evo kako je dobro i lijepo kada braća stanuju zajedno.